Dječja soba. To nije samo mjesto u kojem se igraju djeca. To je prostor u kojem oni uče, spavaju i mjesto u kojem u konačnici žele izraziti svoju osobnost. A urediti je dok su još maleni, za nekoliko godina unaprijed, tako da prati njihov razvoj, muka je kroz koju prolaze mnogi roditelji. A ako ne znate odakle bi počeli, možda je najbolje početi od stropa. Dobar dan. Dobar dan. Žarko i Damir vrsni su soboslikari, a u domove unose čaroliju zvjezdanog neba. Zvijezdano nebo je preslika sazvježđa na vaše stropove, znači kuća, stanova, hotela, šatora, čak smo u šatorima radili. Znači bilo gdje je strop, ko to želi, možemo mu to napraviti. Koliko dugo traje izrada zvjezdanog neba? Gledajte, u prosjeku to traje nekakvih 2 sata. Jel? Međutim, ovisno o uvjetima, o veličini prostorije i eventualno željama klijenata, može trajati dosta dugo. I koliko dugo traje zvijezdano nebo na zidu kao tako? Uz, znači još jedan poseban premaz, jel? To traje i 15 godina. Sam proces izrade odvija se u potpunom mraku, u kakvom je zvijezdano nebo jedino i vidljivo. Mora biti 100% mrak da bi se dobila prava iluzija trodimenzionalnog zvijezdanog neba. I radi se u potpunom mraku? Radi se u potpunom mraku. Može biti neke posebne boje ili možete raditi na bilo kojoj boji? U načelu se može raditi na bilo kojoj boji ako je boja kvalitetna, ali najbolje ipak da je strop bijel. Na njemu se koriste materijali na bazi fosfora, a momci sve oslikavaju ručno nanoseći boju kistovima. Budući da je riječ o izrazito zahtjevnoj izradi, dobili smo priliku tek nakratko zaviriti u sobu u kojoj je nastajala čarolija. Ja bih vas molio sad da se ovo dalje ne snima, a kad završimo onda ćete moći pogledati kako to izgleda. Nakon 2,5 sata došlo je vrijeme za strašni sud. Dobar dan. Idemo? Da. A? Da. Mama, hoću. Reakcije su, kažu majstori, uvijek slične ovoj, no ova vrsta oslikavanja nije isključivo namijenjena dječjim sobama. Ljudi, menadžeri koji su pod stresom, oni su jako zadovoljni s tim, jer veli da ih to dosta smiruje, relaksira. Onda radimo sobe za meditacije, onda radimo hotele. Jedan od njih, među prvima koji je bio, to je u Sukošanu. Pa tražite li način da oplemenite svoj životni ili radni prostor nečime što će vas uveseljavati ovim dugim zimskim noćima, razmislite o mogućnosti da ga obogatite svojim malim osobnim zvježđem.